Pozdrav svima i dobrodošli. Ovaj materijal je tu da pomogne i savjetuje sve poduzetnike koji možda razmišljaju o jednom malo drugačijem poslovnom modelu. Dakle, ako vas zanima posao gdje suradnja dolazi ispred kapitala, na pravom ste mjestu. Idemo zaroniti u svijet zadruga. Evo jedno ključno pitanje. Kako pokrenuti posao s partnerima gdje svatko, ali baš svatko, ima jednak glas, bez obzira na to koliko je novca uložio? Pa odgovor na to pitanje postoji i on nas vodi ravno do koncepta zadruge. Ajmo vidjeti što je to točno i kako funkcionira. Dakle, što je zadruga? U suštini to je udruženje. Dobrovoljno, otvoreno i neovisno, a njime upravljaju sami članovi. Cilj? Pa zadovoljiti neke zajedničke ekonomske, socijalne ili kulturne potrebe. Znači ovdje se sve vrti oko samopomoći, odgovornosti, jednakosti i, što je jako važno, solidarnosti. I evo gdje stvari postaju stvarno zanimljive. Kad usporedimo zadrugu s, recimo, klasičnim DOO-om, razlika je, ogromna. U DOO-u, tko ima više kapitala, ima i više moći, više glasova. Jednostavno. Ali u zadruzi, tu vrijedi zlatno pravilo. Jedan član, jedan glas. To je prava demokracija na djelu i mijenja apsolutno sve. Dobro, ideja je jasna. Ali kako se to provodi u praksi? Kako se jedna zadruga uopće osniva i kako je strukturirana? Idemo sad proći kroz te temelje. Sve počinje s ljudima. I to ne s bilo kojim brojem. Zakon kaže minimalno 7. Dakle, treba vam najmanje 7 osnivača da biste uopće mogli pokrenuti zadrugu. To mogu biti fizičke, ali i pravne osobe. Već sam taj prvi korak, vidite, gura vas prema suradnji. A upravljanje? Tu imamo 3 ključna tijela koja se moraju uspostaviti. Na vrhu je skupština. To je, ajmo reći, glavno tijelo gdje su svi članovi i gdje se donose najvažnije odluke. Zatim, ako zadruga ima 20 ili više članova, obavezan je i nadzorni odbor. Njegov je posao, kao što ime kaže, da nadzira poslovanje. I na kraju imamo upravitelja, osobu koja vodi svakodnevni posao i predstavlja zadrugu prema van. U redu, riješili smo strukturu, ali sad idemo na ono što sve zanima – novac. Kako zadruga zapravo funkcionira u svakodnevnom poslovanju i kako stoje stvari s financijama. Svaki član koji se pridružuje mora unijeti takozvani osnovni ulog. Sad, ono što je super je to da je minimalni iznos zakonski određen na, točno 132,72 €. To je prilično nizak prag, zar ne? Cilj očito nije stvoriti financijsku barijeru, već je to više simboličan čin kojim se potvrđuje članstvo i predanost. Što se tiče samog poslovanja na tržištu, zadruge su zapravo jako fleksibilne. Postoji nekoliko modela. Mogu recimo poslovati u svoje ime i za svoj račun, što znači da otkupljuju proizvode od članova i onda ih same prodaju. Druga opcija je da posluju u svoje ime, ali za račun člana, to je u biti prodaja na komisiju. I treća, mogu djelovati kao agent ili posrednik za svoje članove. Stvarno prilagodljivo. A kad se ostvari dobit, što onda? Ne može se baš sve podijeliti. Zakon je tu vrlo jasan i nameće obaveznu raspodjelu. Najmanje 20% dobiti mora ići u razvoj zadruge, a još najmanje 5% u obvezne pričuve. Tek ono što ostane može se raspodijeliti članovima ili iskoristiti za druge svrhe. Ovo je super mehanizam za osiguranje dugoročne stabilnosti i rasta. Naravno, u poduzetništvu se mora razmišljati o cijelom ciklusu, pa tako i o kraju. Idemo sada vidjeti što se događa kad zadruga prestaje s radom, kako izgleda taj proces likvidacije. Postupak likvidacije je, kao što se i očekuje, vrlo strogo definiran. Prvo, skupština mora donijeti odluku o prestanku, i to ne bilo kakvu, već dvotrećinskom većinom svih članova. Nakon toga se imenuje likvidator koji preuzima vođenje procesa. On onda objavljuje javni poziv vjerovnicima da prijave svoja potraživanja, za što imaju rok od 6 mjeseci. Kad se prikupe sve prijave, kreće se u podmirenje dugova i povrat početnih uloga članovima. Tek nakon toga slijedi prijenos preostale imovine i na samom kraju brisanje iz sudskog registra. Sad slijedi nešto što je vjerojatno najspecifičnija i najzanimljivija stvar kod zadruga u Hrvatskoj. Pazite sad ovo. Nakon što se isplate svi vjerovnici i članovima vrate njihovi početni ulozi, što se događa s imovinom koja možda ostane? Kod DOO-a to bi se podijelilo vlasnicima, ali kod zadruge ne. Preostala imovina se u cijelosti prenosi jedinici lokalne samouprave. Da, dobro ste čuli, to je zaista nevjerojatan primjer filozofije zadrugarstva. Ono što je stvoreno unutar zajednice, na kraju se i vraća toj istoj zajednici.
Ok, prošli smo cijeli životni vijek jedne zadruge, od osnivanja do gašenja. Ajmo sad sve to sažeti. Koje su ključne stvari koje bi svaki poduzetnik trebao zapamtiti? Dakle, idemo redom. Prvo i najvažnije, demokratska moć. Ovdje ne odlučuje novac, već članstvo, po principu jedan član, jedan glas. Drugo, tu je ta ugrađena stabilnost. Pravila o obaveznom reinvestiranju dobiti doslovno tjeraju zadrugu na dugoročno razmišljanje i rast. Treće, onaj nevjerojatan izlazak iz poslovanja koji je potpuno orijentiran na zajednicu, gdje se imovina vraća lokalnoj samoupravi. I na kraju, četvrta, ali možda i najvažnija poruka. Za sve ovo je potrebna stručnost. Pravila su specifična i bez stručnog vodstva lako se pogubiti. I upravo zato što je stručnost toliko ključna, važno je imati pravog partnera na tom putu. Ekopen se ovim bavi već 35 godina, gradeći povjerenje s klijentima desetljećima. Ako razmišljate o zadruzi ili trebate pomoć u snalaženju kroz sve ove specifičnosti, javite se. Tu smo da pomognemo.